poći u Metković, a ne obići muzej u Naroni je kao poći u Rim, a ne vidjeti papu. No, prvo je nužno odgovoriti na pitanje zašto se petak popodne provodi u Neretvi. Došli smo zato da obilježimo Međunarodni dan mladih koji se inače od 2000. obilježava diljem svijeta 12. kolovoza prema jednoj odluci Ujedinjenih naroda. Tim danom cilj tog proglasa je bilo nekako osvijestiti ne samo donositelje odluka nego i javnost o problemima mladih koje mladi imaju diljem svijeta. Mi, Bogu hvala, u našem dijelu kugle zemaljske imamo puno manje problema nego što imaju drugi, ali bez obzira na to, evo i Republika Hrvatska se uključila u obilježavanje tog dana pred nekoliko godina, a u našoj županiji smo to počeli raditi 2014. i tada smo sa županijom dogovorili da svake godine bude to negdje drugdje, pa smo krenuli s Blatom, pa je bilo Ploče, Vela Luka, pred dvije godine, prošle godine smo imali pauzu jer su bili lokalni izbori i evo ove godine izbor pao na Metković. No vratimo se mikrolokaciji, ne može se doći u neretvanski kraj, a ne zaploviti Neretvom ili nekom od pritoka. Pa evo, ukrcali smo se u jednu lijepu lađu gospara Vedrana Dragovića, restorana Lopoč, ispred Arheološkog muzeja Narona. To je današnji vid, ali evo, saznali smo da je ovo bio središte južne Dalmacije, da je bio jako veliki grad i imali smo prigodu pogledati in situ, jedan od rijetkih svjetskih muzeja takve vrste, da su kipovi i sve ono što je pronađeno, da je izloženo tamo gdje je pronađeno. Sada ćemo se voziti nizvodno po rijeci Norin. Mislim da je većini nas koji smo ovdje, da je to prvi puta da se svi znamo Neretvu, ali Norin ne znamo i ovo će za nas biti jedan poseban doživlje. A kako je velika većina gostiju na sve tri lađe bila upravo iz Dubrovnika, red je popričati s predstavnikom grada koji je uživao u plovidbi Norinom. Mi smo danas odlučili podržati županijsku proslavu, tako da smo poveli sa sobom jedan plesni studio 3V, jedan mladi bend Apal, ja vjerujem već poznat po gradu gdje su nastupali dosta puta, i jednu mladu znanstvenu grupu iz našeg centra za mlade koje u stvari vodi UR institut. To je jedna udruga koja se bavi znanošću u stvari. Gospar Marko ispratio je mnoge generacije mladih pa je odličan sugovornik upravo u toj sferi. No kako je biti mlad danas? Ja mislim da je u svakom dobu biti mlad i biti jako lijepo jer si puno energije, imaš jako puno nekih interesa. Mislim da u našem gradu je dosta dobro biti mlad, za razliku recimo od nekih drugih krajeva u Hrvatskoj, jer još uvijek je, ne znam, mi smo turistički grad, postoje financije, ok, može se naći posao, da pače kod nas dolaze ljudi raditi. A Neretva je u svoje prirodne ljepote poznata i po svojim gusarima koji u ovo moderno doba ipak ne harače, nego se bave turizmom. Gledaj, punjenje baterija. Ljudi iz cijelog svijeta koji su prepoznali u destinaciju, iz Dubrovnika pogotovo. Znači, što se tiče kruzera, dubrovačkih agencija, i mogu vam reći da svake godine su brojke pozamašno velike. Svaki dan sam tu, ja se mijenjam, ali rijeka ostaje ista. Priroda ostaje ista, lijepa i nedirnuta, i mogu vam reći da je ovo biser koji treba čuvati. Evo, i vi ste isto svjedoci danas i nadam se da ćete doći opet u Neretvu i da ćete nas posjetiti. A same lađe, svaka priča svoju priču i svaka je stara preko 100 godina. Tako je, preko 100 godina uspijemo ih održavati koliko možemo. Znači, ona izvorna iznutra, izvana smo neke plastificirali zato što je jednostavno ona postala svaki dan prevozno sredstvo. I gledajte, preko 100 godina brod, to je ipak jedna priča koja se zaštitila u Neretvi i puno je restorana u Neretvi koji rade ovaj posao. Svaka lađa se je, što se kažu, izvadila iz mulja, iz vode, popravljaju se i krenulo je to, taj turizam je krenuo, stiče lađa, to je, traži se lađa kao, lijek za, kako vam rekao, za preživit. No, nije se samo uživalo u rijeci i hrani, odradio se ovom prilikom i ozbiljan posao. Ovo je bio dakle jedan program, Dubrovačko-neretvanska županija je nositelj tog projekta za izradu programa za mlade Dubrovačko-neretvanske županije. Ja moram istaknuti našeg djelatnika Čedu Vučkovića koji je zaista uložio velike napore, veliki trud da bi odradio niz radionica po jedinicama lokalne samouprave zajedno sa gospođom Andrijanom Kremenjaš-Daničić koja je predsjednica udruge Europskog doma
Dubrovnik. Radionice su odrađene u svim jedinicama lokalne samouprave i dobili smo niz podataka o tome što mladima nedostaje, što bi mladi željeli promijeniti, što je ono što njih interesira u životu, i sva ta njihova mišljenja i sve njihove sugestije, njihove izjave će biti uvrštene u dakle, program. Za mlade koji bi negdje u 12. mjesecu trebao barem onaj jedan draft tog programa izići i nakon toga ići u javnu raspravu. Cilj ovog programa je uvjetno rečeno trgnuti mlađu populaciju koja broji oko 19% ukupne populacije, čime se stvaraju dobri temelji za budućnost.